Otvorena je izložba koja nosi ime Svaki čovjek ima svoj bluz, zajedničko onom pjesme glazbenog sastava Buldožer. Ona je pobudila zanimanje umjetnika iz Zagreba kad je oblikovao skulpture u svom najnovijem kiparskom ciklusu, ispunjenom shvaćanjima o čovjekovoj potrazi za životnim zadovoljstvom i svrhom. Jedan ovako na prvi pogled prepoznatljiv umjetnički stil, rekli bi da slijedite zapravo neke vrhunske poznate umjetnike, je tomu tako ili... Išao sam naći neku granicu koja je prepoznatljiva kao kvaliteta, pa da se iz nje krene u neke nove smjerove i puteve i da se neke stvari malo vrati, neki moj ono, osobni interes. U čemu se sastoji te osobni interes? Pa u ljudskom tijelu, u nekim tako motivacijama koje možda su danas malo ono, zaostale u umjetničkom smislu, a nekako su sve prisutne i uvijek u svakodnevici. Vlahinićev kiparski izraz privrženo prati onaj Meštrovićev, naročito rana dijela hrvatskoga kipara svjetskoga glasa. Ipak, razlika je vidljiva u ženskim aktovima i autoportretima. Drukčije se čovjek malo razvije šta ga zanima, ali ima uvijek pojedinaca kojima su neke druge stvari zanimljive, pa je zapravo to onda interesantno ono nekom svakodnevnom čovjeku danas kad neko malo drukčije gleda na neke stvari. Pa je to jedna zapravo od razloga zašto ovako nešto želim napraviti, jer jednostavno ono, u današnje vrijeme kad neko to radi je malo drugačije, više drugačije to nego nešto što je neki mainstream, tako da to mi je jedna od inspiracija sigurno. Zašto blues? Zato što je to ne samo kao muzički smjer, nego kao cijeli neki osjećaj koji kreće oko toga. Jako je zvučno ime samo po sebi i nosi mi neku, evo, meni i osobnu, a i sve ukupno neku lijepu misao, tako da. Gdje bi ga mogli moći prepoznati taj blues u ovim dijelima, recimo posjetiti ovako izložbe ovoga Martuška izložbe? Pa mislim, meni je to sveopće, pa kao u samom nekom dojmu likova možda, u nekom ono, emociji, u svemu zapravo, ono, probao sam to na neki svoj gledište, svoj način doprinijeti u svakom dijelu i cijelom idejom svega što zapravo stvaram. Likovna je kritičarka u izložbenom katalogu navela da ovaj mladi kipar, kao jedan od podržavatelja Meštrovića, bez daljnjega usvaja spoznaje Augusta Rodena i drugih umjetnika.